I dobar dan, dragi prijatelji, evo nas u novom videu. Novi video donosi sa sobom i nove probleme, a da ti nema problema ne bi imali ni ovih videa. Uglavnom, radi se ponovo one špricaljke, znači što vam špricaju vašu tekućinu za čišćenje, za vaše vjetrobransko staklo, kao i za farove. Kod mene su se pokvarile, znači one pumpe koje tiskaju tu vodu. Znači ne funkcioniraju više, samo se ono čuje. Sad ću vam dati kontakt da čujete. Evo ovako. Znači, posve malo se nešto čuje, u biti to je skoro pa nečujno. Kod mene one ne rade, znači evo ga sad mogu i pokazati na primjeru kad dadnem ovdje. Evo ga. Znači, samo vidite ovdje, brisače rade. Znači, ovo kad tisnemo naprijed, ovako naprijed, znači ne rade. Druga stvar, isto tako, oni naprijed, oni kako se zovu, špricaljke za farove, isto tako se nikad ne uključuju. Ni se čuje motorić da radi, ni da tiska vodu, znači i taj motorić je ošao vjerovatno. A imamo, znači, još jedan motorić. Kod limuzina imamo tri motorića. Kod izvedbi touringa, znači, ili karavana ponaški, imamo četiri motorića, objasnit ću vam i zašto. Tri motorića su iz razloga, zato što ovdje imamo jedan motorić za farove, jedan motorić za vjetrobransko staklo i još jedan motorić koji ovdje u Rokobroku u Švabi nazivaju intenziv rajniga ili intenzivni neki čistač. Inače, taj intenzivni čistač se nalazi ovdje napred, odmah ispod haube, znači kad otvorimo svoju haubu. Znači ovdje, da iziđem. Prvo ću vam pokazati ovako. Znači on se ovako ovdje, kako bi rekao, aktivira na ovu stipku. Znači onda stisnete i onda on pošprica sebi ovu tekućinu. I onda nakon te tekućine, kad on pošprica tu prvu tekućinu, on kratko, onda pošprica ono pravo malo duže i onda briše. E, o čem se tu točno radi? Intenziv rajniga ili intenzivni čistač. U njega se inače trebalo bi biti, to ne morate imati, ali po potrebi tu se sipa kao ota tekućina koja ide rećemo do minus 27, znači do nižih temperatura i onda on malo špricne prije i onda izbaci onu normalnu tekućinu koju koristite u tom godišnjem dobu, šta ja znam, ako je u zimu, vjerovatno ćete imati normalnu tekućinu. Ali ta normalna tekućina, oprostite, znači normalna tekućina, sada ja tu pokažem točno kako to sve izgleda. Znači došli smo do intenzivnog otvora, ali da kažemo čistača, i on se nalazi ovdje. Vidite, to je jedna mala posuda i to je njegov motorić i to sve tu uredno radi. Znači to smo završili. E, idući dio je ispod, znači nalazi vam se sve ispod vašeg desnog prednjeg kotača. Znači kad uklonite ovu zaštitu okolo, onda vam dođe kao ovako jedna posuda u kojem se nalazi cijela ta tekućina. To je ona, znači prava tekućina koju koristi cijelo auto za farove i za vjetrobransko staklo. Znači intenziv čistač je gore, mala posuda, velika posuda za vjetrobransko staklo i za farove dole. E, sada pojasnimo. Ovaj ovdje motorić služi vam, kako ja vidim, da ide na farove. I ovo je malo, vidite, malo veća pumpica. Druga pumpica, ova ovdje, služi za vjetrobransko staklo. I u slučaju da je u mene bio touring, ili kako bi rekao karavan, onda bi ovdje došla još jedna pumpica i ona bi služila za zadnje vjetrobransko staklo. I da, to je cijela mudrolija. Ja sam evo već nabavio rezervne dijelove koje ću sada zamijeniti. Ne bi to trebalo biti teško ako je sve uredno. Nalazi se sve ovdje. Bili smo u maloj kupovini. I eto, dobili smo čak i ovu posudu. Ja sam imao, znači, da prepakujem ovu ovdje pumpicu. Koji ovu, a ova treća nam neće trebati. Odnosno, ako se ikad ponovo pokvari, ja mislim da imaju iste serijske brojeve. Znači 612, 612, znači ove dvije pumpe su sva iste, ako vam se slučajno opet nekad pokvari, govorim za limuzine, ako vam se ikad pokvari ponovo za vjetrobransko staklo, morate opet koristiti ovu. No manje više, uzeo sam još jedan dio, to je ona donja zaštita za auto, znači nju sam isto uzeo, nju ću pričati zašto sam uzeo u nekom idućem videu. I dobro, ajde, ništa puno da ne pričam o tome.
Možda sam malo smuljo, ko nije razumio, neka pita u komentara. Uglavnom, idemo da to sve zamijenim, da vidimo najposle oće, oće funkcionirati. All the same. Spend some money, do some shit for the fame. Got a body with me, I don't know my name. Switch gears, go sky in the rain. Hit the brakes, I don't ever wanna see the face. I'm from Canada and not the States. Say I'm working way too hard, I need a break. Bitch, I'm like a boat, I'm like, the way. I need to slow down, that's just what they say, shit. I'm on a road now, Santa's making lists, bitch. These what they want, see, but they don't ever say shit. To the basics, you gotta keep your pace. I'm a risk, I don't think they're ready for the shit. Take a flight to Cali for the bit. They don't ever wanna see me win. That's a lot of conversation. See me going up, I'm off the grid. Wanna make a couple murders for my kids. Always walking to the money, never slip. Only telling all the truth, I never fit. Careful what you say, cause you on a front line. I eto, došli smo do kraja ovoga videa, prikazao sam ukratko kako rade ove šprisaljke, znači za prednje ove farove ovdje, kako rade ove šprisaljke ovdje za vjetrobransko staklo. Napominjem da za vjetrobransko staklo imaju dvije posude, znači ova jedna mala posuda, znači za intenzivni onaj čistač u prevodu kako bi ga preveo, i ona donja velika posuda. Znači imamo dvije pumpe koje guraju kroz ove kanale do vjetrobranskog stakla i sve rade. I to bi bilo to u ovom videu. Za sva pitanja obratite mi se u komentare. Za više ovakvih videa stisnite jedan like, za sve koji me ne prate nek stisnu jedan abo. I to bi bilo za danas u ovom videu to. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!